Hvala što ste nas dočekali ovako lijepo na ovaj prekrasni dan. Dobar dan. Dobar dan i vašem dragom načelniku koji je našao vremena da se pridruži ovoj našoj manifestaciji. Moram reći da općina Malinska je oduvijek bila partner NK Krka i oduvijek je bila tu kad je nam je nešto trebalo, da kako oni su naši i dugogodišnji sponzori, odnosno donatori, tako da ja im se od srca zahvaljujem i želim im puno uspjeha u radu. Vidim da Malinska raste iz dana u dan. Želim ovim našim klincima ugodan boravak u Malinskoj, neka se dobro ne igraju s ovim seniorima, jer ko zna da li će više imati prilike igrati s ovim seniorima. Za nas, mislim, ako možemo Kozmina Velebitu čuvat, možemo igrati u Real, u Madridu ili u Barceloni. Nećemo dugo dužiti jer je prekrasan dan, uživajte u nogometu, uživajte na ovom lijepom trgu u Malinskoj. Hvala svim roditeljima što su došli, što potiču mlade. Mi smo kao općina uvijek tu, morate znati da smo od uvijek najjači što se tiče sponzoriranja odmah iza grada Krka i to tako nastavljamo i mislimo i biti, zato što smatramo da NK Krk upravo ime za naš otok, znači za nogomet na otoku je ime pravo NK Krk i nema što drugo biti. Prvo lijepi pozdrav svima, hvala što ste došli. Obaveza kluba, nogometnog kluba Krk, je da na kraju krajeva ovakve evente radi u svim gradovima i mjestima, znači koji podupiru nogometni klub. Iz razloga je nešto trebamo i vratiti lokalnim samoupravama, to je i neka misao voditelja našeg predsjednika, tako da evo mi to ispunjavamo sa velikom željom. Trebao bi biti sljedeće mjesto, znači Dobrinj. Idemo na novu utakmicu, imamo još tri utakmice na programu, svaka utakmica traje po 5 minuta i sad je ekipa Ilirija pekara, Rivica restoran, Valamar, Adria i Radio OK kaže, evo kao Radio OK pratimo utakmice.